interesantan ovako za pogledat kao turist kada dođete, ima svoju zanimljivu priču, to je u biti grad koji se razvio kao jedna vojna utvrda još u 16. stoljeću. Međutim, prije nego što će se 13. srpnja 1579. godine graditi ta prototurska utvrda, vidite gore na ovom brežuljku skroz sa lijeve strane, ovako u šumi, nalazi se stari grad Dubovac. Dubovac je jedan od starih gradova ovdje na području Karlovačke županije i veže se svojim nastankom još uz 14. stoljeće i treba reći da je naselje Dubovac zajedno sa ovom utvrdom, dakle, postojalo 200 godina prije nego što će se krenuti graditi Karlovačka utvrda. Prostor koji je odabran od strane Austrijanaca, jel, to je vrijeme kada smo mi već praktički u sklopu monarhije, jer je 1527. godine Ferdinand Habsburški odabran za hrvatskog kralja, tako da su po nalogu austrijske aristokracije išle i direktive po u smislu nekakve obrane i zaštite, jer znate da su Turci bili nemilosrdni, da su pokušali nekoliko puta osvojiti Beč i tako dalje. Tako da je Karlovac bio kao vojna utvrda vrlo značajna u smislu tog jednog čitavog fortifikacijskog sustava koji znamo pod nazivom Vojna krajina i bio je glavno središte Vojne krajine ovog dijela Hrvatske u to vrijeme. Prostor koji se odredio kao idealan za gradnju, a što se kasnije baš i neće pokazati idealnim, je prostor između dviju rijeka, s jedne strane rijeke Korane, s druge strane rijeke Kupe. Gradnja je trajala jako dugo i velike probleme su stvarale upravo poplave, pa i dan danas u stvari Karlovac ratuje sa tim poplavama, izgrađen je i nasip, u međuvremenu i kanal Kupa-Kupa i tako dalje, ali još uvijek postoje problemi po tom pitanju kada je za visokog vodostaja u proljeću, jesen i slično nabujaju rijeke i onda to zna biti poprilično nezgodno. Mogla bih jako puno pričati zapravo o gradu Karlovcu, zato što dolazim sa ovog područja, inače živim tu. Vezano uz taj grad, htjela sam još reći da sad ne ulazim previše u dubiozu nastanka i tako dalje. Ono što je bit, to jest ta vojna utvrda. U principu tih zidina danas više nema, međutim, ostao je taj nekakav unutarnji raspored i ostali su šančevi. Ne znam da li vam je poznato što su šančevi. Šančevi su bili opkopi ili jarak unaokolo te utvrde koja je rađena planski u obliku šesterokrake zvijezde. I oni su se po potrebi punili vodom iz rijeke Kupe, tako da su predstavljali jednu dodatnu zaštitu. Ti šančevi su danas pretvoreni u parkovne površine, ali zahvaljujući njima vi kad gledate tu staru karlovačku jezgru, u biti još i danas možete vidjeti taj oblik šesterokrake zvijezde. Kažu u stvari da je to jedna vrlo zanimljiva i posebna priča, takvih utvrda nije bilo baš previše, spominje se nove zamke u Slovačkoj, Palma Nova u Italiji koja je rađena pak u obliku zvijezde sa 9 krakova, sve su to u stvari utvrde koje su rađene upravo sa tim ciljem obrane, s time što je, evo, Palma Nova pod UNESCO-om, dakle zaštićena je kao kulturna svjetska baština i neki su mišljenja da je, na primjer, su ostale te zidine, da su ostali ti bedri i čitava ta struktura da je ostala sačuvana, da bi možda i Karlovac dospio na tu listu. Recimo, nove zamke u Slovačkoj, tu su utvrdu koja je građena nekako isto krajem 16. stoljeća kao i Karlovačka. Turci osvojili, držali su je preko 20 godina i nije još previše poznato kakva je situacija sa njome danas. U posljednje vrijeme, evo nekoliko godina unatrag, imamo akvatiku, akvarij koji ima naglasak na slatkovodnim vrstama riba. S obzirom da, evo, je ovo
područje koje obilježavaju rijeke, tu sad prelazimo preko rijeke Dobre, pa je tu još i Koranac, spomenuta Gupa i Mrežnica, svakako obilježavaju u velikoj mjeri Karlovačku županiju, a kako se nekako sve te rijeke dotiču u Karlovcu, tako je Karlovac u tom smislu i važno hidrografsko čvorište. I onda je ta akvatika u stvari tu sjela kao onako pčela na cvijet, rekli bi, na jedan lijepi način kroz tih 25 bazena koliko je raspoloživo, upoznajete se sa zonama jedne rijeke od izvorišta prema ušću u neku drugu rijeku. Ovdje s lijeve strane, s obzirom da je ovako lijepi dan, trebao bi se vidjeti Novigrad, stari grad Novigrad. Evo vidi se ovdje s lijeve strane na ovome brežuljku. Nažalost, Novigrad za razliku od Dubovca nije ostao baš previše dobro uščuvan, zahvaljujući inicijativi jedne udruge i uz podršku Ministarstva kulture i tako dalje. Nekako se malo ona posljednjih godina obnavljala, malo su se te kule natkrile, dobile su te svoje kroviće sa šindrom. Međutim, puno tu još treba ulaganja, a isto se radi o jednoj staroj utvrdi koja se svojim nastankom veže uz 15. stoljeće. Manje više sve utvrde koje ovdje imamo, imamo i priličan broj na području Karlovačke županije, vežu se naravno uz neizostavne Frankopane koji su tu ostavili jako veliki trag, isto kao i obitelj Zrinski. Pa recimo tu u starom gradu Novigradu u jednom povijesnom kontekstu bi samo spomenula da je Fran Krsto Frankopan tu najviše boravio. Fran Krsto Frankopan je vam je inače rođen u Bosiljevu. Bosiljevo, prema Bosiljevu idemo, isto je tamo prekrasan u stvari dvorac, ali nažalost u vrlo, vrlo lošem stanju. Tu je naime, eto, Krsto Frankopan rođen kao i njegova polusestra Ana, koja će kasnije biti udana za Petra Zrinskog. I u starom gradu Novigradu zapravo kažu da je najviše razrađena ona poznata, barem u povijesti, pod nazivom Zrinsko-Frankopanska urota, kojim su Frankopani dio hrvatskog plemstva, dio mađarskog plemstva, u stvari iskazivali nezadovoljstvo položajem u kojem su se nalazili u to vrijeme. A u to vrijeme na vlasti je na čelu Habsburgske monarhije bio Leopold I i kada je zapravo ta urota bila otkrivena, Fran Krsto Frankopan i Petar Zrinski pozvani su u Beč i tamo su morali objasniti o čemu se radi. Očekivali su na neki način razumijevanje, očekivali su da će se stvari riješiti, međutim nisu se stvari dobro riješile. Oni su bili osuđeni na smrtnu kaznu i do te smrtne kazne je došlo 30. travnja 1671. godine u Bečkom Novom mjestu, odsječene su im glave. Poslije su oni sahranjeni u tamo mjesnom groblju i puno godina kasnije, već u 20. stoljeću, na inicijativu Družbe braće Hrvatskog zmaja, njihovi posmrtni ostaci su doneseni, odnosno dopremljeni u Hrvatsku i danas se nalaze u Zagrebačkoj katedrali. To su tako u stvari zanimljive te povijesne priče i tako je sve u stvari povezano, tako da i ova mjesta koja su na očigled samo ne možda dovoljno atraktivna po mjerilima većine ljudi, jer mi svi tražimo određeni stupanj atraktivnosti, ali kad gledate u tom jednom povijesnom kontekstu i kad se sagledaju stvari na jedan malo drugačiji način, lijepo je posjetiti i takva mjesta. Recimo stari grad Novigrad je smješten ispod rijeke Dobre, a premošćuje rijeku Dobru ispod tog starog grada jedan most koji se veže uz period gradnje ceste Karoline. Dakle, to je 18. stoljeće, 20. godine 18. stoljeća, kada je građena cesta koja je među prvima u stvari
premostila, odnosno povezala kontinentalni dio, ovaj unutrašnji dio sa morem preko ovog Gorskog kotara u koji ćemo sad lagano polako i ući. Ta cesta je u stvari građena po nalogu Karla VI, koji je nakon što su jednostavno ti ratovi prekinuti sa Turcima, sve se skupo moglo okrenuti nekakvom gospodarskom razvoju, na njegovu inicijativu se krenula graditi ta cesta koja je njemu časti dobila naziv Karolina. Znači ona je išla od Rijeke do Karlovca. Sad dionice te ceste su danas jednim dijelom postoje, jednim dijelom više ne postoje, ili su zarasle ili su ih prešle neke nove ceste, ali u svakom slučaju ona vam je znači išla od Karlovca pa išla na Novigrad, dolje se spuštala na rijeku Dobru, odnosno prelazila je preko tog mosta koji je, što se tiče barem hrvatske mostogradnje, jedan jako lijepi primjer. To je most kameni koji je rađen od tesanog kamena sa 10 lukova i onda je dalje išla prema Bosiljevu, pa prema Ravnoj Gori, Staroj Sušici i prema Rijeci, odnosno Bakru. Tako da u tom smislu to su stvarno važne povijesne ceste. Sad kad već spominjem Karolinu, onda treba spomenuti i drugu cestu koja je po redu građena i koja je u tom povijesnom smislu svakako važna, ali se ne veže uz ovo područje prema Rijeci, već se veže uz dio prema Senju. Dakle, to je stara povijesna cesta Jozefina. Ona, ako ste bili u Karlovcu, ne znam, vjerujem da jeste, onda ste zasigurno imali priliku proći, barem ako niste posjetili, Karlovačko kazalište koje se zove Zorindom. Odmah u blizini Zorindoma nalazi vam se jedan kameni obelisk koji je onako, na njemu su izražene udaljenosti u germanskim miljama i isto tako simboli su samog Josipa II, ta njegova carska kruna i jedan kao lovorov vijenac. Neka obilježja koja jako asociraju upravo na njega, jer po njegovom nalogu je u biti cesta i građena. Dakle, u periodu 18. stoljeća i ta nulta točka ceste Jozefine upravo je predstavljena tim kamenim obeliskom. A ta cesta ide dalje kroz Liku, ide kroz Brinje, pa ide na prijevoj Vratnik, dolje se spušta do Senja. Ako ste bili u Senju, e onda ste mogli vidjeti i završetak ceste Jozefine. Ona naime tamo završava velikim kamenim vratima na kojima na latinskom piše kraj ceste Jozefine, kao što na ovom obelisku u Karlovcu piše početak ceste Jozefine. Treća po redu, a koja nam se veže uz ovo goransko područje, je Luizijana. Ona je rađena tamo početkom 19. stoljeća i u stvari slovila je u ono vrijeme jednom modernom prometnicom za ono vrijeme kako je građena, i također je povezala Karlovac sa Rijekom. Tako da, evo, i ceste i rijeke, evo, spomenula sam ih nekoliko, svakako imaju veliki značaj, pa i ti stari gradovi čitavog ovog područja, a naravno i glavna gradska središta Karlovačke županije. Evo, mi smo sad još uvijek tu na tom prostoru, pa samo bih htjela iskoristiti malo vrijeme, možda vam spomenuti par riječi o nekim drugim gradovima, ako možda to nije prenaporno slušati. Znači, osim Karlovca, tu bih htjela spomenuti još Dugu Resu, Ogulin, Ozalj i Slunj. I svi ti gradovi u stvari vežu se uz neku od ovih spomenutih rijeka. Pa recimo grad Duga Resa se veže pukućano uz rijeku Mrežnicu, jer u stvari rijeka Mrežnica protječe kroz Dugu Resu, dijeli grad na dva dijela, iako najveći dio je smješten u stvari sa lijeve strane
Rijeke. Inače, rijeka Mrežica, evo, lagano dolazi proljeće, doći će, nećemo se ni okrenuti i ljeto. Moram reći, izuzetno je posjećena u ljetnim mjesecima. To je stvarno iz godine u godinu sve veći broj ljudi, sve veći broj posjetitelja i realno sve veći je pritisak na rijeku koja ipak ima neke svoje kapacitete. Dakle, ona izvire na području grada Slunja i to unutar, sam izvor se nalazi unutar granica vojnog poligona Eugen Kvaternik. Što to znači u prijevodu? To u prijevodu znači da vi ne možete doći na izvorišni dio rijeke Mrežnice bez da za to tražite posebnu dozvolu od strane vojske. Nekih 13 km od izvorišnog dijela, u mjestu koje se zove Primišlje, u biti kreću te rafting ture. Dosta je sad već tih agencija koje imaju organizirani rafting na Mrežnici, jer rijeka Mrežnica je u stvari rijeka, iako je 64 km njezin tok, ona ima gotovo 100 sedrenih slapova. Najviši slapovi se nalaze upravo u tom gornjem dijelu toka rijeke i najviši slap je 13 metara visine. Ovi su 8-4, znači otprilike, dok je u donjem dijelu toka ti slapovi su brojni, ali su puno manji, pola metar, metar do dva. I onda vam kreću naravno te rafting ture, bilo da se radi o gornjem, bilo da se radi o donjem toku, to se sve skupa može naravno dogovoriti. Rijeka Mrežnica u stvari završava svoj put u gradskoj četvrti Turen, to je gradska četvrt grada Karlovca, gdje se uljeva u rijeku Koranu. Rijeka Korana u biti nema tipično izvorište, ona nastaje od Plitvičkih voda. Znači, na Plitvicama pretpostavljam da ste bili, 16 prekrasnih jezera, 12 gornjih, 4 donja. I u dijelu donjih jezera, onaj visoki veliki slap, takozvani 78 metara je visok, to je najviši slap u Hrvatskoj, i nekako dalje nastavlja teći rijeka Korana. Ona je dugačka nekih 135 km, veže se uz grad Slunj, zato što u Slunju radi jedno, postoji jedno lijepo mjesto koje se zovu Rastoke, gdje u biti u rijeku Koranu utječe rijeka Slunjčica. To je pak jedna mala riječica, svega je 6 km dugačka. Izvorište ima nedaleko grada Slunja i na tom mjestu Rastoka, koje su i dobile naziv po tome što se voda u biti rastače, dakle puno je tih slapova i brzaka, dobili smo to krasno živopisno mjesto koje se od vajkada koristilo kao jedno mlinarsko naselje sa puno mlinova, od kojih je danas u funkciji tek nekoliko, koriste se prvenstveno u turističke svrhe, njih jedno, 1, 2 do 3, to je maksimum. Jednostavno druga su vremena. I tako, Korana protječe kroz Karlovac i uljeva se nedaleko središta grada u rijeku Kupu. E sada, voljela bih vam svakako nešto reći o ove dvije preostale rijeke, to su dakle Dobra i Kupa, one nam se svojim izvorišnim dijelom vežu uz područje Gorskog kotara i to je ovo područje kojim ćemo sada se lagano voziti i vozimo već. U biti, rijeka Dobra nastaje oko Skrada, ona u biti nastaje iz dva izvorišna kraka i teče dalje prema Ogulinu. U Ogulinu ona ponire. Znači, to je naša najduža rijeka ponornica, gotovo 100 km je dugačka. U samom središtu grada Ogulina, koji je svakako obilježila ova rijeka, nalazi se taj poznati Đulin ponor. I onda ona dalje podzemno teče još nekoliko kilometara, ponovno izlazi kod mjesta Gojak, odnosno tamo je hidroelektrana Gojak, i nastavlja dalje prema Karlovcu. Ono što je
učinjeno na rijeci Dobri unatrag 10 godina je stvarno nešto što većina ljudi smatra da je duboko oštetilo ovu rijeku i cijeli prostor koji je vezan uz rijeku. Naime, došlo se na ideju da se u Lešću, gdje se inače nalazi i jedan termalni izvor poznat još od rimskih perioda, a koji jest danas u funkciji, nedaleko tog termalnog izvora na rijeci Dobri izgradili su novu hidroelektranu, hidroelektranu Lešće. Ta brana je gotovo 50 metara visoka. I što je nastalo? Nastalo je zapravo to da je taj krasan kanjon rijeke Dobre, koji su nekad koristile te rafting grupe za rafting, jer se iz hidroelektrane Gojak jako dobro mogla regulirati ta količina vode, pa su redovito bile raftinzi organizirali u samome kanjonu rijeke Dobre. Vi ste u biti izgradnjom te nove brane dobili situaciju da je taj kanjon potpuno potopljen i pretvoren u jedno praktički jezero koje je nekih 13 km dugačko, što je u velikoj mjeri narušilo cijeli taj sustav, zato što valjda su zaboravili da se gradi brana, odnosno nova hidroelektrana u jednom izrazito krškom području. Sve ovo su krške rijeke, to su sve krške ljepotice, a krš kao takav znate da je vrlo specifičan, da tu imamo vapnenac kao dominantan koji je topiv, koji je podložan djelovanju vode i vjetra, pa onda tu imamo brojne te fenomene i jame i špilje i vrtače i tako dalje i tako dalje. Taj pojas krša se inače proteže skroz od gore sjevernog dijela Italije preko Slovenije skroz dolje prema Albaniji. Izuzetno zanimljiv dinarski krš sam po sebi. Imamo u Hrvatskoj jako puno tih špilja, to je opet jedna nova priča sada, da ne ulazimo u te nove teme, ali nastali su problemi jer je jednostavno voda počela prodirati kroz ta nekakva nova mjesta, došla je i do mrežnice, tako da je ta promjena od izgradnje hidroelektrane se mogla primijetiti i primjećuje se i na samoj rijeci Mrežnici. To su stvari koje, evo, jednostavno su dio cijele te priče samih rijeka ovoga područja. I rijeka Dobra u stvari nedaleko samoga grada Karlovca završava svoj put, ona se uljeva u rijeku Kupu. A rijeka Kupa se svojim izvorištem veže za područje Gorskog kotara. Znači, imamo danas u Hrvatskoj 8 nacionalnih parkova. Vjerujem da vam je poznato, postoji više tih kategorija zaštite od strogih rezervata. Na primjer, u Hrvatskoj imamo 2 stroga rezervata, to su Rožanski i Hajdučki kukovi na Velebitu, to su Bijele i Samarske stijene još. Onda su nacionalni parkovi, pa su parkovi prirode, pa su regionalni parkovi, pa značajni krajobrazi, spomenici prirode itd. itd. Uglavnom, nekako najpopularnije kategorije su upravo nacionalni parkovi, imamo ih 8, imamo 12 parkova prirode i svaki je na svoj način izuzetno zanimljiv. Tako se ovdje na području Gorskog kotara nalazi nacionalni park Risnjak. Proći ćemo, biti će i table uskoro i tako dalje, ali u svakom slučaju planina koja je preko 1500 metara visoka i koju je svakako lijepo posjetiti. Ako među vama ima planinara, možda su neki i imali to iskustvo. Uglavnom, rijeka Kupa se nalazi svojim izvorišnim dijelom unutar granica Nacionalnog parka Risnjak, pa je jako lijepo prošetati, odnosno jedan vikend iskoristiti za posjet izvorišnom dijelu rijeke Kupe, posebice kada idete iz jednog mjesta koje se zove Hrvatsko. Ova agencija, ali i neke druge, znaju organizirati izlet na izvorišni dio rijeke Kupe i to bi vam stvarno od srca preporučila, jer
jer se u biti šećete uz rijeku u tom njezinom gornjem dijelu toka, jednom krasnom stazom koja prati rijeku sve do samog izvora, a izvorišni dio je izuzetno zanimljiv, izuzetno je živopisan, vrlo je moćan za razliku od nekih drugih rijeka i jedna posebna priča za sebe. Vrlo često ćete sresti i fotografe kako fotografiraju, jer je živopisno kao i u ostalom svi ti drugi dijelovi vezani uz rijeku, bez obzira uz rijeke, bez obzira o kojoj se etapi, odnosno fazi rijeke radi. Sve su na svoj način naravno krasne. I ono što je svakako važno za spomenuti, 296 km je dugačka ta rijeka. Ako gledamo i uspoređujemo je sa nekim drugim rijekama u Hrvatskoj, treba reći da je onda ona definitivno najduža. Pritom se misli da se i izvorišni dio i ušće u drugu rijeku, u ovom slučaju to je rijeka Sava, kod Siska tu završava svoj tok rijeka Kupa. Znači cijeli taj tok se nalazi na području Republike Hrvatske. Sava je naravno neusporedivo veća, duža rijeka i tako dalje, ali ona samo jednim dijelom protječe kroz Hrvatsku, kroz naš glavni grad, ali svojim izvorišnim dijelom veže se uz Sloveniju, tako da ne možemo govoriti o rijeci koja je onako 100% Hrvatska. U svakom slučaju, htjela sam još samo spomenuti da je Kupa u tom jednom gospodarskom smislu bila izuzetno važna za prvenstveno grad Karlovac, zato što je tamo krajem 18. početkom 19. i tijekom 19. stoljeća korištena kao plovni put, znači od Karlovca do Siska, kada su Kupom prometovale velike, moćne hrastove lađe kojima se moglo prevoziti sve i svašta, od drva, voska, ne znam, duhana i slično. U Karlovcu se ta roba pretovarivala i starim povijesnim cestama, kolima i kočijama usmjeravala prema moru, s mora je dolazila druga roba i u toj, u stvari, živoj trgovini je Karlovac u tom periodu prosperirao kao jedan i bio od najbogatijih gradova u Hrvatskoj. To je naime zlatno doba grada Karlovca. Ovaj dio kojim se mi sada vozimo također je izuzetno zanimljiv. Naime, prelazimo preko jednog kanjona koji se zove Kamačnik. Kroz kanjon teče i potok koji se zove Kamačnik. Ako ste bili, a vjerujem da možda neki od vas jesu, tu gore s desne strane lijepo se sada vidi Vrbovsko i od Vrbovskog, od samog središta mjesta, treba se spustiti do tog izletišta koje se zove Kamačnik. Vi u stvari dolazite do rijeke Dobre, odnosno do ušća potoka Kamačnik u rijeku Dobru. Tu se kupe ulaznice, uvedena je naplata unatrag prije nekoliko godina, jer je i Kamačnik zaštićen u kategoriji značajnog krajobraza i onda se šećete u stvari u sami taj potočić do izvorišnog dijela. Vrlo je lijepo, puno je tih klupica, mostića, onako baš pitomo, čista, netaknuta priroda. Između ostalog prolazite i ispod ovog što smo prošli, ovaj vijadukt, jel? Ispod njega prolazite i nastavljate dalje prema izvorišnom dijelu. Tako da ako možda niste znali ili ako vam se ta ideja kako provesti možda vikend, a da je blizu Zagreba, bilo da idete privato ili ovako organizirano, svakako je lijepo provedeno vrijeme. Ove godine, odnosno prošle godine, je po prvi puta u Vrbovskom bio organiziran doček Nove godine u podne. Inače znamo da se to tradicionalno odvija u Fužinama, Fužine to već prakticiraju više godina i stvarno iz godine u godinu zaprimijetiti je da je broj posjetitelja sve veći, ljudima se ta ideja jako sviđa.
i u neku ruku, a ako ste bili u Fužinama, onda znate da Mjesašice nije odviše veliko, taj sami centar i nije tako velik da može primiti tu ogromnu količinu ljudi, ako opet veže se uz jezero i taj prostor oko jezera se također koristi u smislu ne znam, nekakvih dodatnih sadržaja, ugostiteljske ponude i slično u to vrijeme, ali opet sve u svemu mali je taj centar. I evo, krenuli su ove godine, odnosno prošle, Bože dragi, organizirati po prvi put u Vrbovskom. Nisam bila, ali sam pričala s ljudima koji su bili, rekli su da je sve skupa bilo jako lijepo organizirano, da je program bio bogat, da su se dobro zabavili, da je gastronomska ponuda bila dobra i ja vjerujem, ako su i sami bili zadovoljni, da će se tradicionalno, evo, i u Vrbovskom organizirati u Delnicama i u drugim, u stvari, goranskim gradovima, što im je stvarno ono super, rekla bih. Dobro, malo sam se sada previše zapričala, ali neće danas biti previše vremena za priču, zato što, eto, kada dođemo u Lovran pa i u Opati, jednostavno nekak manje više će se ljudi kretati putevima kojima žele, provesti vrijeme kako žele. Ja ću svakako iskoristiti vrijeme u autobusu i reći one stvari koje su nam bitne i za Lovran, koje su nam bitne isto tako za Opatiju. Naravno, stojim na raspolaganju svima onima koji se ne budu osjećali sigurno prošetati zajedno, ali vjerujem da je puno od vas ljudi već bilo u Opatiji, da vam je ona itekako poznata. Sve se manje više veže uz šetnicu Longomare, sve glavne značajke vezane su upravo uz tu šetnicu, i hoteli, neke vile koje ćemo spomenuti i tako dalje, tako da tu ne bi stvarno trebalo biti nikakvog problema. Kod ovog opisivanja programa ujutro zaboravila sam reći da je neko predviđeno vrijeme povratka kući u 18 sati, odnosno u 6 na večer. Pa ćemo se mi svakako morati dogovoriti da se onda nađemo na tom jednom malom autobusnom kolodvoru kod, na Slatini, kod benzinske i ne benzinske, jedine u samoj Opati, 15 do 6. Ali ponovit ćemo mi to još jednom sve skupa i dogovoriti se u Lovranu što ćemo, kako ćemo, tako da tu ne bude bilo nikakvih problema. Evo, sad smo već u blizini našeg odmorišta. Rekli smo da bi ovdje napravili jednu pauzu za kavu i malo pretegnuti noge, obaviti WC, pa ćemo onda dalje bez stajanja do Lovrana. Dragi naši, na odmorištu. Na odmorištu nekadašnjem Ravna Gora, sad ima nekakav novi naziv. Da. I tako, šta drugo reći, ljudi, mi smo tu, eto, obavili smo toaletu, bili smo u malom šopingu. Goga, jesi kupila maramice? Zaboravila. Da, dobro. Hoćemo se vratiti. Hoćemo, možemo. Ajmo. Idemo se vratiti pa maramice. Ajde, Goga, zatvori video. Evo, to je iz tog razloga, ali s druge strane lijepo se to sve skupa uklopilo u ovaj prostor. Kada su koristili kamen kao jedan od materijala, ali primarno kamen, onda su koristili kamen iz okolice i tijekom vađenja tog kamena primijetili su jednu špilju. Onda su, naravno, krenuli malo u istraživanje cijele te špilje, pa se pokazalo da je zapravo taj špiljski sustav vrlo lagan za obilazak. Uredili ga, namijenili i stavili u funkciju turizma, i naravno radi se o špilji Vrelo koja je sastavni dio turističke ponude Fužina. Špilja je, kao što sam rekla, vrlo jednostavna i pristupačna, što doslovno znači ono, netko ko je u invalidskim kolicima ili dječja kolica, to doslovno može, za razliku od nekih drugih
špilja na području Gorskog Kotara, ali i dolje Velebita, puno su zahtjevnije, znači puno, puno zahtjevnije nego što je ova. Inače, oko jezera imaju jedan mali turistički vlakić koji ide okolo, postoje i ove turističke brodice kojima se možete malo i voziti po jezeru, a lijepo ga je obići i pješice kad vas već put tu dovede, pa i recimo ako idete na taj doček u podne, taj zadnji dan u godini, ako vam je previše tamo sve te gužve i gungule, onda možete iskoristiti, ako program dozvoljava i ako imate dovoljno vremena, napraviti jedan krug oko jezera, za što vam treba otprilike neki 2 sata hoda. Dobro, ja bih htjela u biti vama dati svoj broj mobitela ako se želite zapisati, s obzirom i kao pista za sportske letjelice. Tu sad idemo lagano prema Rijeci. Ja ne znam da li među vama ima netko od koje možda na poklon dobio one male morice ili morčiće. Znate one naušnice? E, da, to je jedan onako, rekla bih, dosta starinski nakit vezan upravo uz ovo riječko područje. A sad, kako su one nastale, što je bila inspiracija, ima jedna legenda koja govori u prilog, recimo, to nekakvom pojašnjenju, pa, a veže se baš za Grobničko polje i za period 16. stoljeća kada su već do sada spomenuti Turci stvarali probleme. I sad Turci su se već opasno približili ovome području i tu su se oni utaborili na Grobničkom polju, a Riječani u strahu od njih molili su Boga neka ih zasipa kamenjem. I sutradan ujutro oni su bili zasipani kamenjem, a na Grobničkom polju ostali su samo ti bijeli turbani. Da li je sad ta legenda, koja je jedna od u nizu više njih, možda bila motivacija za izradu tih malih morica ili morčića koji se danas lijepo poklanjaju kao onako nekakav riječki suvenir, doista ne mogu reći sa 100% sigurnošću, ali ona u svakom slučaju prikazuje tu tamno lice sa bijelim turbanom gore na glavi. Rijeka je posebna priča za sebe, to je stvarno veliki lučki grad, bili ste, pretpostavljam, upoznali, ali jako lijepo otići malo onako sa lokalnim turističkim vodičem, malo se bolje upoznati sa značajkama, jer puno imati kulturno-povijesnih vrijednosti koje svakako vrijedi posjetiti i vrijedi obići. Ono što imamo sad sljedeće, ne znam sad točno kojeg datuma, ali nekako ubrzo mislim da je Trsat i Opatija opet u programu. Svakako Trsat je naše najstarije marijansko svetište. Gore se nalazi ta velika Trsatska crkva sa Franjevačkim samostanom, a odmah u neposrednoj blizini nalazi se i Trsatska gradina, koja se svojim nastankom veže još uz Rimljane, koji su čitavo to brdo zvali Trsatikom, po kojem je onda Trsati dobio ime. Ima jedna legenda koja isto tako govori u prilog tome zašto je Trsat naše najstarije marijansko svetište, a ona se veže uz 13. stoljeće, kada je na krilima anđela, kaže legenda, na Trsatsko brdo dospjela kuća Majke Božje, i koja je sama po sebi privukla veliku pažnju ljudi koji su ovdje živjeli, onda u konačnici i hodočasnika. Ta kuća se nije tu zadržala dugo, već je nakon nekih 3 godine na isti način završila u Italiji, u jednom mjestu Loreto kod Ancone, i ostali su ovdje vrlo tužni i razočarani mještani, ali i svi oni koji su hodočastili na Trsatsko brdo zbog te kućice. I onda kasnije, u jednom kasnijem periodu, ondašnji papa, kako bi utješio ljude, šalje jednu sliku koja je rađena na hrastovoj, odnosno cerovoj dasci
koja se sastoji u biti od tri dijela. Tu je prikazana Majka Božja koja će kasnije biti okrunjena zlatnom krunom. Danas se ta slika nalazi na glavnome oltaru Trsatske crkve i pobuđuje veliku pažnju posjetitelja, hodočasnika, koji vrlo često za velikih blagdana, posebice u vrijeme recimo Velike Gospe, u velikoj mjeri hodočaste na Trsatsko brdo, a neki može se i dan danas vidjeti na koljenima, doslovno tim trsatskim stubama koje vode od dolje samoga grada pa gore na Trsatsko brdo, a ima ih preko 500, pređu taj put praktički na koljenima kako bi se eto u crkvi pomolili. Ako ste bili na Trsatu, onda ste vidjeli taj Franjevački samostan, vidjeli ste i taj veliki dvorišni prostor gdje se nalazi jedna mala kapelica, ali i kapela zavjetnih darova. Znači tu u tom prostoru danas, odnosno ako ćete ići, može se pogledati i jedan kratki film koji prikazuje zapravo cijelu tu priču nastanka Trsata kao jednog hodočasničkog središta, ali i brojne primjere predmeta što su ljudi imali potrebe ostaviti kao znak zahvale Blažene Djevice Marije, što su se njihove molitve eto bile na kraju uslišene. Gore je i jedan spomenik koji prikazuje Ivana Pavla II. Koji je posjetio Rijeku prilikom jednog svog posjeta. Tako da, evo, čisto onako neki mali uvod, ako možda niste bili, ako će vas eventualno zanimati, svakako je zgodno za obići. Trsatska gradina je također vrlo interesantna. To je jedno veliko zdanje gdje se biti nalazi jedna grobnica, ona se, mislim, definitivno danas nije grobnica, zove se Mirjunaka, a veže se uz Lavala Nižana. On je bio jedan austrijski vojskovođa, Francuz porijeklom, koji se baš dosta iskazao u tim sukobima protiv Francuza. On je bio veliki ljubitelj tih starih gradova, tako da je u jednom periodu gospodario i evo sad s lijeve strane ovom Trsatskom gradinom. Spomenula sam danas Dubovac kod Karlovca, bio je vlasnikom i Dubovca. Spomenula sam i Bosiljevo, bio je vlasnikom i Bosiljeva. On je u Bosiljevo krenuo graditi još jedan stari grad koji se zvao Stelnik, ali je taj stari grad stradao u požaru, danas su ostale tek ruševine. I on je u biti u Bosiljevu i umro, ali je sahranjen ovdje. Tu si je za života dao izgraditi grobnicu koju je nazvao Mir Junaka. Ispred grobnice su stajala, a i danas to je, mislim da je ipak kopija u pitanju, dva baziliska, to su onako kao nekakav pjetao sa, uglavnom, motiv koji se nalazi u njihovom grbu, jel? Anton Dominik Venkorn, koji je zaslužen za spomenik na glavnom trgu u Zagrebu, je autor inače i tih baziliska koji se tu nalaze. U svakom slučaju, danas to više nije grobnica. Kada se Trsat bio obnavljao, onda su to sve skupa prenamijenili i danas je tu jedan izložbeni prostor koji se veže uz povijest same Trsatske gradine. I evo prilika možda, ako se budete odlučili ići, da se onda to sve skupa i posjeti. Nedavno je bio i karneval koji ima jako dugu tradiciju ovdje u Rijeci. Riječani se stvarno praktički cijelu godinu pripremaju za taj veliki događaj koji sad već ima i međunarodni karakter. Tako da je u svakom slučaju jedan svakako ponuda više što se tiče same Rijeke. S obzirom da ćemo mi dosta brzo doći u Opatiju, ja bih htjela iskoristiti sada ovo vrijeme autobusu i malo ipak fokus staviti na Opatiju. Rijekom ćemo se više baviti neki drugi puta.
odavde sad pa nadalje lijepo će biti pogled na Kvarnerski zaljev, ponad Kvarnerskog zaljeva gore Učka, najviši vrh je Vojak, nekih 1400 metara je visina najvišeg vrha. Put do Vojaka nije zahtjevan, nije težak, nekih 2 sata laganog hoda kroz šumu. U svakom slučaju velika preporuka je gore kada dođete na vrh, kao na dlanu, Istra s jedne strane, a Kvarner s druge strane, znači prirodna granica između Istre i Kvarnera. A dolje nam se lijepo smjestila Opatija, Ika, Ičići, Lovran i cijeli taj dio koji nazivamo Liburnijom. Zašto Liburnija? Zašto Liburnijska rivijera? Pa zbog Liburna, ilirskog plemena koje je ovdje živjelo davno, davno u periodu još prije Krista, koji su imali svoje načine života, naravno bavili su se prvenstveno ribarenjem, trgovinom i slično, i svakako su ostavili veliki trag. Znači, što se tiče tih ilirskih plemena, već ovisno o dijelu Hrvatske, postoji više tih različitih skupina, pa su po Histrima koji su živjeli na području Istre je naš poluotok dobio ime, pa Dalmati dolje, znači vezano uz Dalmaciju, Japodi, više uz Liku i ovaj kontinentalni dio za Japodi, kažu da im je najveće središte bio Metulum, a Metulum vam se nalazi u blizini Josipdola, odnosno Ogulina. Dakle, to je to područje. I svi ti narodi u stvari imali su neke svoje običaje, neke svoje rituale, jedna u stvari zanimljiva priča. Uglavnom, Liburnija je po Liburnima i dobila ime, pa onda evo imamo i samu rivijeru. Opatija koja se razvila kao jedan izrazito turistički grad, danas ima negdje oko 10.000 stanovnika, dakle doista nije velika, ali je perjanica hrvatskog turizma, to je sigurno. Nekako su se stvari u Opatiji, ovdje bi samo skrenula pažnju na džamiju, evo sad se tu vidi, ako možda niste primijetili do sada, sa desne strane, tu je od 2013. godine, rađena po projektima Dušana Džamonje i jedan, zapravo najveći islamski centar u Hrvatskoj. Nekoliko je ovdje zanimljivih crkvi koje su nam na putu, ali htjela sam reći da se zapravo Opatija krenula razvijati u 15. stoljeću oko crkve i samostana iliti Opatije, dakle Svetog Jakova. Sveti Jakov je i danas zaštitnik grada, odnosno dan grada se slavi na dan Svetog Jakova, to je 25. srpnja svake godine. Crkva sa samostanom Svetog Jakova nalazi se u samome središtu Opatije. Najčešće je crkva otvorena, ništa se ulaz u crkvu ne naplaćuje, znači ako je otvorena u svoje slobodno vrijeme možete je malo obići iznutra. Ona naravno od 15. stoljeća do danas je puno toga promijenjeno je, jer bile su naravno obnove tijekom vremena, osobito 18. pa i 19. stoljeća, tako da evo, zahvaljujući svemu tome danas imamo taj izgled crkve kakav ćete vidjeti. I u svakom slučaju, kažem, ako je otvorene, malo je, obiđite i iznutra. Unutra se nalazi jedna replika ove jednog dijela Ivana Meštrovića, to je njegova Pijeta, koja je kopija, nije original. I ima jedno onako posebno mjesto na jednom dijelu crkve, pa ćete to i primijetiti. Ono što je nekako pokrenulo turizam u Opatiji, to je uređenje jedne vile koja je danas u funkciji turizma. Ona naime je danas muzej turizma Republike Hrvatske, radi se o vili Angelini, koja se veže uz jednog riječkog plemića, dotičnog Skarpe, koji je dosta onako bio imućan, koji je dosta putovao svijetom i koji je
u Opatiji kupio jedno onako zdanje koje je trebalo obnoviti, koje je trebalo urediti i on je to i učinio. Nazvao je tu vilu po svojoj supruzi koja će kasnije vrlo brzo i umreti, vila Anđelina. Kako je putovao svijetom, tako je, smatra se, on i zaslužen što je donio među prvima u Opatiju kamelije. To su bile crvene japanske kamelije koje su evo i danas jedan od zaštitnih znakova Opatije. Ima više vrsta i posebno u parku koji se nalazi naokolo vile Anđeline, koji je prilično velik, zauzima neki 3,6 hektara površine. Možete vidjeti nasade kamelija, ali i brojnih drugih vrsta koje su tu zastupljene, pa je u svakom slučaju jako lijepo provesti vrijeme u samome parku. Kada je recimo vrijeme adventa, pa i ne znam, Valentinova i svih tih nekakvih događanja, moramo i ići obilazak ovdje, nije moguće, ali u Opatiju, nego nas vodi na nekakav obilazak. Radovi su inače na sve strane i ovdje, ali i u ovom našem kontinentalnom dijelu, ja vjerujem i u Zagrebu, tako da evo, malo ćemo se sada tu kako nas već bude vodilo. U svakom slučaju htjela sam reći da taj park se svakako koristi kao jedno mjesto koje se onako lijepo tematski uredi, bilo kad se radi o božićnom vremenu ili o bilo kakvim drugim manifestacijama. Ima tako lijepo tih kutaka samoga parka koji ima preko 150 biljnih vrsta, inače, pa onda jedno s drugim bude vrlo, vrlo evo, lijepo i u Opatiji, iako je sama po sebi prekrasna i čini se da i ne treba nešto posebno raditi na manifestacijama, u svakom slučaju jako se trude, jako, jako i privlače posjetitelje na sve mile moguće načine. Jedan dio se obnavlja, ali isto tako moram reći i vila Anđelina, koja je danas, rekli smo, muzej turizma u Hrvatske, je skroz zatvorena u te nekakve zaštitna platna, rade na fasadi i tom vanjskom uređenju, tako da nažalost nećete moći vidjeti u pravom smislu kako izgleda. I isto tako stvar je sa jednim dijelom hotela Kvarner. Inače, hotel Kvarner ima onu poznatu kristalnu dvoranu gdje se inače održavala Dora. Ove godine je Dora održana na jednom, mislim da je neka sportska dvorana ili tako nešto. Uglavnom nije, vjerojatno zbog tog samog uređenja, održavano tradicionalno u hotelu Kvarner, već ovdje, ali svakako jedno kultno mjesto Opatije i svakako prvi izgrađeni hotel na Jadranu. Što nam je još važno za spomenuti, a vezano je uz Opatiju, već sam spomenula Slatinu, znači tamo u samome centru kupalište Slatina, ali isto tako šetalište Slatina. Naime, u Opatiji su došli na ideju da naprave jednu, pa mogli bi to reći, kopiju hollywoodske šetnice slavnih. Mislim da se tom idejom bavio i grad Zagreb, ali Zagreb je od te ideje ipak nekako odustao. Već je ondašnji gradonačelnik Opatije procijenio da bi ipak oni se sa tom idejom složili i da bi krenuli u tako nešto, iako je jedan dobar dio građanstva bio protiv toga. Smatrali su da imaju dosta bogatu povijest i da ne treba raditi nekakve kopije nekih drugih atrakcija koje već postoje, poput te hollywoodske šetnice slavnih, ali evo, ona je u konačnici realizirana. Pa onda dok se šećete u stvari tom rivom,
prolazite preko, prelazite u stvari, hodate po tih nekih 32 zvijezde. One su sad posvećene svim tim našim javnim ličnostima, ljudima koji su itekako ostavili traga, ne samo vezano uz povijest Opatije, već općenito Hrvatske. Bilo da se radi o sportašima, o nekim znanstvenicima, kulturnim djelatnicima, piscima itd. I odmah tu u blizini je i ta već spomenuta benzinska stanica, odnosno autobusni kolodvor, dakle to je sami centar. Ono zbog čega mi danas nekako najviše želimo iskoristiti vrijeme, to je svakako šetnica Lungomare, koja se inače službeno zove šetnica cara Franje Josipa. I ona je u biti građena u tom periodu 19. stoljeća, znači povezala je Lovran sa tim malim mjestašcem koje se zove Volosko. I sama po sebi vrlo ugodna za hodanje. Moramo znati da je Opatija slovila i jednim klimatskim lječilištem, baš zbog mora, baš zbog Učke koja je ponad same Opatije. I zbog tih klimatskih dobrih uvjeta još su Austrijanci tu u 19. stoljeću krenuli otvarati sanatorije gdje su se liječili problemi i sa nekim srčani problemi i slično. To je tradicija zapravo i dan danas. Tako da je dosta bila popularna u tom 19. stoljeću, krenule su se graditi te prekrasne vile, ta raskošna zdanja koje su i danas jedan od zaštitnih znakova Opatije. I u stvari samim time privlačila je veliki broj vrlo uglednih ljudi koji su dolazili iz te same monarhije. Pa evo, još sam spomenula cara Franju Josipa, njegovu suprugu Sisi, tu je, evo, spominje se cara Vilem II, pisci Čehov, James Joyce, plesačica Izidora Duncan itd. Svi su oni naravno u velikoj mjeri doprinijeli promociji same Opatije svojim dolaskom. Da, radovi su, pa evo malo ćemo tu sada nećemo izgubiti puno vremena, ali opet nešto malo, koju minuticu, ništa strašno. Volosko je vrlo malo mjestašce, razvijalo se kao jedno ribarsko naselje, tako da i danas tu možete, ima u stvari u samome središtu dosta tih zgodnih restorančića gdje možete jesti te fine riblje specijalitete. A ako se odlučite, znači ići prema tom dijelu. Što se tiče našeg Lovrana, tu, rekla sam već, vrlo je malo mjesto, nekako se sve krenulo razvijati izgradnjom jednog hotela 1903. godine, znači to je početak 20. stoljeća, i taj hotel je bio nekih 30 godina u toj funkciji, a kasnije je prerastao u jednu zdravstvenu ustanovu, naime govorimo o klinici za ortopediju. Lovran je inače naziv dobio po lovoru koji ovdje u velikoj mjeri raste. Često puta se ljudi vole i malo ubrati koji listić, pa onda imate kao začinu u svojoj kuhinji. U velikoj mjeri Lovran je obilježen marunima. Maruni kao jedna pitoma, zapravo jedna cijepljena vrsta pitomog kestena koji je puno onako plodom deblji, ima tanju koricu, slađi, i u Lovranu organiziraju tu poznatu marunadu u jesen kada je bogata ponuda samih pečenih kestena, ali isto tako i
ostalih specijaliteta, bogat je i zabavni program. Ti domaći OPG-ovi nude svoje proizvode, pa onda vrlo se često zna posjetiti i taj dio, eto, odnosno u to vrijeme kada nam je to sve skupa aktualno. Sami Lovran je u biti rađen zapravo davno, nastao je isto kao jedan ljetnikovac još davno, spominje se još za vrijeme Rimljana, ali se u stvari nije uspio razviti u neko veće središte. Ono što je tamo najinteresantnije za pogledati, a što se tiče same stare gradske jezgre, to je jedna crkva, ona je posvećena Svetom Juriju, koji je inače zaštitnik Lovrana i obilježava se 23. travnja svake godine. Inače, crkva je vrlo stara, datira iz 12. stoljeća. Ona se nalazi na glavnom i jedinom tom gradskom trgu. Tu je za primijetiti još određeni broj kuća koji se vežu uz barokna doba, dakle period 17. 18. stoljeća, i u principu jedna kula, i to je zapravo to. Ta sama stara gradska jezgra Lovrana je vrlo mala, obiđe se zbilja jako brzo. Najveću pažnju svakako pljeni upravo more, te šetnice krasne koje su uredili uz more, ugostiteljski objekti koji se tu nalaze, pa se onda eto može provesti vrijeme na već spomenuti način. Malo nas ova cesta i ove radovi na cesti i preusmjeravanja ovdje ondje malo nam krate. Idemo za Lovran. Prema Lovranu. Ova crkva, često puta možda neki misle da je to taj samostan ili ti opatija Svetog Jakova, ali nije. Opatija ili samostan Svetog Jakova se nalazi u samoj opatiji, u samom središtu grada. Mislim, i ovo je opatija, ali malo je ova crkva izvan. To je crkva Marijina Navještenja i veže se svojim nastankom za početak 20. stoljeća. E sad, ovaj dio je također interesantan za vas koji ćete možda u slobodno vrijeme htjeti. Vidite ovaj mostić ispod kojeg prolazimo, on u biti vodi gore na amerikanske vrtove. Sad malo ne znam koliko ste primijetili, da li vam je poznato što su amerikanski vrtovi. Znači, to je na ovim povišenim dijelovima iznad opatije, pomalo imaju oblik terasa, jedan dotični trgovac, jedan poduzetnik u svoje vrijeme, a davno je to bilo, 1920. godine, Mađar porijeklom, zvao se Pucor Paul. On je inače se bavio paprikom, proizvodnjom segedinske paprike, i razvio je dosta dobar biznis čak u Americi. Pa taj naziv amerikanski vrtovi zasigurno se veže uz tu njegovu poslovni dio priče, dakle, jer naravno ovaj dio nema nikakve veze sa Amerikom, osim po njegovim tim poslovnim, što je već imao poslovima koje je radio, bavio se i poveznicom sa Amerikom. Ali što je njega dovelo tu, teško je reći. On uglavnom kada je došao, bio je opčinjen sa ovim prekrasnim vidicima na more, na okolne otoke, jer se sa tog dijela sve to skupa jako lijepo vidi. A uz to mu je za oko zapela i dotična Hilda, mještanka ovdje Opatije, i on je u stvari odlučio malo investirati i izgradio je u stvari te amerikanske vrtove. To je jedan prostor od nekih 8000 metara kvadratnih koji se nalazi na nekoliko tih etaža, a koji je praktički jedan pravi mali arboretum. Tu možete vidjeti razno razne vrste. Posebno je lijepo malo možda kasnije u proljeće kad se sve to skupa rascvjeta, pa onda
bude sve skupa atraktivnije. Ako će vas zanimati, znači ulaz, koliko je meni poznato, je slobodan, morate se samo iz Opatije malo prošetati do tih vrtova, eventualno razgledati ako vas tako nešto zanima. Čići Ika i začeš ćemo biti u Lovranu skroz. Dolje kad se šećete tom šetnicom, naravno šećete se uz more i tu nema nikakve bojazni niti straha ni od čega, doći ćete drito u Opatiju. U Opatiji sam još zaboravila spomenuti jedan neizostavni simbol samoga grada, a to je djevojka s galebom, jel tako, ne postoji niti jedna razvodnica iz Opatije gdje nije ta djevojka, svakako jedan od zaštitnih znakova, inače autor je Zvonko Car. Međutim, postojala je jedna još starija skulptura koja je tu stajala, ona se zvala Madonna del Mare, a bila je posvećena jednoj obitelji koja je spletom loših okolnosti za vrijeme jedne nevere stradala u jednoj takvoj neveri na brodu. Na samom tom brodu je bio dotični grof Artur sa svojom suprugom i sinom i tom prilikom je taj grof zajedno sa suprugom izgubio život, ostao je evo živ sin i on je angažirao jednog kipara iz Graca koji se zvao Rathauski i koji je izgradio tu jednu statuu koja se zvala Madonna del Mare. Ali kako je prošlo puno vremena, ona je već bila u prilično lošem stanju i tada ju je trebalo obnoviti i restaurirati. Danas se nalazi u Muzeju turizma, znači u Vili Angiolini, a na njezinom mjestu postavljena je ova djevojka s galebom Zvonka Cara. Pitali su Zvonka Cara pa koja je ta tajanstvena djevojka, koja je to žena, a on je samo znao reći neka malo ljudi uključe mašu. Poslije se raspričalo da je to navodno njegova susjeda iz Crikvenice, a šta je, nije, kako god. Definitivno jedan od simbola. Evo, dan je prekrasan. Jučer sam gledala prognozu, bilo je da će biti oblačno, ali stvarno je vrijeme idealno za šetanje. Evo, ljudi su ovdje dolazili upravo na nekakvu rehabilitaciju za dišne puteve, za srce, za zdravlje općenito. Ne može biti ljepše uz put i hodanje, pa kud ćete bolje. Ika, evo, i začeš ćemo doći u Lovran. Jel onda ostajemo kod toga vas četvero?